Lijepi pozdrav svima. Dakle, kao što znate, danas u 9 sati bio sastanak premijera Plenkovića sa klubovima oporbe. Mi smo se odazvali na tom sastanku i ocijenili smo sljedeće. Da je dobro da sastanak je, da je dobro da dobivamo sve informacije koje trebamo dobiti, da ćemo i u buduće inzistirati i tražiti i sastanke koje su vezane uz ostale teme koje će se otvarati, i problem i prostora Europe koji se zajednički treba štititi, i problem energenata i niz drugih stvari. Jednako tako, ono što je ocjena, to je da moramo dobiti, da javnost treba dobiti pravodobno dobru informaciju. Ono što je u komunikacijskom prostoru do sad bilo i što smo ocijenili da je bilo krivo, da su išle razne informacije i različite informacije, ne želimo ni u jednom času da javnost dobiva krivu informaciju. Rat u Ukrajini je činjenica, to neće biti riješeno niti u dan, niti u dva, nego će biti zaista dugi vremenski period, i za toga će biti i mirovni procesi. I ovo su situacije i za jednu zemlju, kao što je Hrvatska, gdje moramo imati jasne stavove, gdje oporba treba dobiti na vrijeme točne i ispravne informacije, a naravno kroz to i svi građani, odnosno građanke Republike Hrvatske. I mi ovaj sastanak čitamo u tom kontekstu i inzistirat ćemo, a i odazvat ćemo se sljedećim sastancima koji će biti na odgovarajući način pripremljeni. Hvala lijepo.